dramska igra tenis riječima. Dva igrača stanu jedan nasuprot drugome i na izmjence moraju nabrajati riječi iz zadane kategorije. Igra traje dok jedan od njih u 3 sekunde ne uspije smisliti novu riječ ili novi pojam, ili ako ponovi već rečeni pojam, tada ispada. A na njegovo mjesto dolazi drugi igrač. Molitva, izvolite. Molitva ne geste. Sklopljene ruke. Ponizna molitva. Isus. Bog. Oči naš. Zdravo Mario. Anđel gospodin. Anđela čuvaru. Kršćani. Molitva ujutro. Molitva na večer. Molitva tijekom dana. Molitva na jedan. Molitva na blagdane. Osobna molitva. Molitva u zajednici. Crkva. Susret. Katedrala. Povesnica s vjeronaučnim sadržajima. Ova mentalna igra odlična je u svim satovima ponavljanja i utvrđivanja gradiva. Može se provoditi u svim vjeronaučnim godištima. Zadani pojmovi mogu biti Marijini blagdani, Pavlove postani, muški redovi, ženski redovi,